Nijedan umjetnik nije bio toliko identificiran s pop artom, umjetnosti koja je slavila potrošačko društvo, kao Amerikanac Andy Warhol. Prevalio je put od Pittsburgha, gdje se rodio u skromnoj radničkoj obitelji slovačkog podrijetla, do slavnog jet-setera u New Yorku, u kojem je i umro 22. veljače 1987. godine. Kažu da vrijeme donosi promjene, no zapravo ih moraš učiniti sam. I učinio je upravo to. Warhol je u New Yorku započeo kao komercijalni slikar, ilustrator, dizajner, uređivač izloga i crtač čestitki. 60. godina prošlog stoljeća na platno je počeo prenositi uvećane motive tada popularnih stripova i multiplicirati fotografski predložak. Bio je i oduševljen banalnošću jer, kaže, robne kuće su neka vrsta muzeja. Postupno isključuje vlastiti rukopis i okreće se serigrafiji. Teme su sasvim profane, od konzervi za Campbell juhu i boca Coca-Cole do fotosa Elvisa Presleya, Marilyn Monroe i Elizabeth Taylor. Jedno od Warholovih osnovnih popartovskih načela postaje neselektivnost jer govori da sve može biti lijepo, a i to da je jako mnogo jako lijepo. Veliki radoholičar, ekscentrik i pripadnik svjetskog jet seta, osim slikarstvom bavio se produciranjem ploča rock grupe Velvet Underground, izdavanjem časopisa Intervju i proizvodnjom underground filmova.